Blagdan Bogojavljenja svečano je proslavljen u Vranjicu, malenom poluotoku smještenom između Solina i Splita na ušću rijeke Jadro. Puk se okupio i priredio priredbu za sve mještane. Priredba se zove Tri mudraca. Ovo je već šesta godina da smo aktivni. Stiče župljana, znači svi župljani su uključeni u ovu organizaciju. U tih šest godina dosta glumaca i župljana se je u tom periodu izmijenilo. Tako da nije da svaku godinu da su isti glumci. Tako da je to davanje kroz ovo božićno vrijeme ono što nas drži. U organizaciji sudjeluje i Vranjička župa Svetog Martina, u čijoj se crkvi i odvija priredba. Kad je došlo do ove inicijative koja je došla od puka, od nekolicine njih iz puka, to je mene iznenadilo. Ja sam bio zatečen, ali sam prihvatio. Kad sam vidio prvi scenarij prije nekoliko godina, kako su oni to dosta lijepo i dobro skročili, pustao sam im da rade sve ono što su nakanili. I prva priredba koja je bila prije nekoliko godina bila lijepa, dobra, od puka prihvaćena, pa i od gostiju lijepo ocijenjena. I onda sam im pustao da svake godine iznova pripremu ovakvu priredbu. Priprema je ovakve priredbe traje jedno mjesec dana, od početka, od scenarija pa uključivanja svih župljanja, tako da je to ono što nama daje tu snagu i to zadovoljstvo, a najveće zadovoljstvo nam dolazi od kad priredba završi, pa kad vidimo osmijeh i zadovoljstvo te djece koje ih čekaju dolazak ta tri mudraca s istoka. Ene Elfa! Napokon sam je pronašao! Josip i Marija su glumci, a dijete nije Lucka, nego je dijete koje će i zaplakat, koje će se nasmijat. Tako da su to lijepi trenuci koji, ne znam, to je nešto predivno. A dijete je od naše ovdje župljanke, tako da, super. Onda svake godine morate drugo dijete naći. Tako je, to je to, jer uvijek ide ono najmlađe dijete iz župe. Onda ova predstava ima i demografsku funkciju. Sube. Ni jaka bura nije omela Vranjićane da i ovog puta do kraja ispune crkvu. I mladi i stari su uživali u jednosatnom programu sastavljenom od pjesme, priredbe i podjele slatkiša za najmlađe. Da ne bi bilo monotorno, mi imamo uvijek fokus na neka druge likove. Znači, ovaj put je bio Herod koji je uzeo dosta vremena od ovih planiranih 40 minuta. Mi ne idemo sa dužim nekim predstavama zato što se vežemo na jedan, ajmo reći, školski sat, jer ipak, kao što ste vidjeli, mahom su djeca, 80% su djeca, i da bi zadržali taj interes i fokus. Mislim da to već svi u ovom našem malom mjestu znaju i željno iščekuju. Sad ne znam ko više iščekuju, djeca ili mi, da se ovako opet malo spremimo. Oni su doista angažirani, ne može čovjek vjerovati koliko vremena potroše, koliko se nađu puta zajedno i kad nije zgodno i kad je nezgodno i kad je lijepo vrijeme i kad je ružno vrijeme. Oni su doista, vidi se da su nošeni iznutra, ne izvanjskom nekom stegom, pravilima, nego doista iznutra motivacijom koja dolazi od želje da nešto lijepo prikažu, pokažu na svim našim župljanima i našim gostima. Ako ste gledali kultnu seriju Naše malo misto, onda vam je Vranjic poznat jer je većina serije snimljena upravo ovdje. Ali nemojte da vam to bude jedini susret s ovim prekrasnim poluotokom na domak Splita. Ima Vranjic još štošta za ponuditi svojim posjetiteljima van ljetne sezone. Možete slobodno započeti na godinu posjetom ovoj priredbi. Sigurno nećete pogriješiti.